Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Točno je 18 sati, vrijeme za još jedan zagrebački informativni program. Zabijelila se Hrvatska. Najviše je snijega palo u Gorskom kotaru, u Delnicama 20 cm, nekoliko manje nego na Zagrebačkoj gori. Neki su jedva dočekali drugi ovo sezonski snijeg, pa su dan iskoristili za snježne radosti. Da zima kuca na vrata dokazuje i zabijeljenje Hrvatske, među ostalima i Medvednice. Zimske radosti najviše su očekivano razveselile one najmlađe. I dok su neki radili snjegovića... A čekaj, nije mu to glava. Cijela je snijega. Drugi mališani s radošću su se bacili na sanke. Snijega će prema prognozi i dalje biti u višim predjelima, pa tako i na Sljemenu. I dok neki uživaju u tome, vozačima to stvara veliki problem. Rizici naleta na pješake, vozila, gubitak kontrole višestruko su veći nego u normalnim uvjetima, pa je preporuka za sve vozače da smanje brzinu, povećaju razmak i pažljivo okreću volan i naravno da ne sjedaju u automobil bez propisane zimske opreme. Sudbina šestorice bosansko-hercegovačkih Hrvata optuženih za zločine nad muslimanima u Bosni i Hercegovini od 1993. do 1994. bit će poznata u srijedu kada će Haški sud zaključiti jedan od svojih najsloženijih predmeta. Do kraja godine Haški sud prestaje s radom, a radili su godinama i godinama zbog složenosti procesa u onom Haškoj šestorki čija pravomoćna presuda će biti u srijedu. Posjetimo, prije 4 godine osuđeni su sve ukupno na 111 godina zatvora. Prema tumačenju suca iz presude iz 2013. stoji kako su zločini bili sastavni dio zločinačkog plana etničkog čišćenja muslimana, u kojem je, kako tvrde, sudjelovao i prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. No odvjetnica Vesna Alaburić, ujedno i braniteljica jednog od optuženih generala Milivoja Petkovića, danas je kazala kako ta presuda nije presuda Hrvatskoj, iako smatra da cijeli proces bio svojevrsno suđenje tadašnjem hrvatskom vodstvu. A komentirao je presudu danas i poznati odvjetnik Ante Nobilo. Očekujem da će presuda biti potvrđena, očekujem da će biti potvrđen međunarodni oružani sukob, a iskreno se nadam da neće biti potvrđen udruženi zločinački poduhvat. S time što nije potvrđen Mladiću sada, prije toga ni Karadžiću, vjerojatno će se neki balans zauzeti pa neće biti potvrđen ni prema Tuđmanu i Gojku Šušku. Međunarodni oružani sukob će sigurno biti potvrđen ili potvrđen i u ranijim presudama. Potencijalno bi se Hrvatska mogla izložiti tužbama žrtava, obitelji žrtava koje su stradale u zločinima koji su pobrojani u toj optužnici. No s tim se ipak ne slaže Vesna Alaburić, koja je danas rekla da s obzirom presuda nije presuda Hrvatskoj, pogotovo ne za agresiju. Tako kako kaže, žrtve zločina ne mogu tražiti odštetu. A telefonom u ZIP uključujemo upravo odvjetnicu Vesnu Alaburić, ujedno i braniteljicu jednog od optuženog generala Milivoja Petkovića. Gospođo Alaburić, dobro vam večer, dobrodošli u ZIP. Dobro večer. Evo, za početak vas molim komentar. Dakle, vi ste izjavili da presuda Haškoj šestorki neće biti ujedno i presuda Hrvatskoj. Da, naravno, radi se o jednom kaznenom postupku u kojem se utvrđuje kaznena odgovornost pojedinaca koji su okrivljeni. To nije suđenje državi, niti se učinci ove presude na bilo koji način mogu protegnuti na našu državu. O državama i odgovornosti država za agresiju i neke ratne zločine odlučuje jedan sasvim drugi sud, a to je sud pravde također u Den Hagu, ali ne ovaj naš tribunal koji odlučuje isključivo o kaznenoj odgovornosti pojedinaca. Ipak rekli ste da je cijelo ovo suđenje bilo zapravo svojevrsno suđenje tadašnjem hrvatskom vodstvu na čelu s predsjednikom Tuđmanom. Što će za Hrvatsku značiti ako se potvrdi dio koji se tiče zločinačkog poduhvata, udruženog zločinačkog poduhvata, a što ako ne? Dakle, dio presude koji se tiče Hrvatske, ja očekujem da će biti potvrđen i to u dijelu koji se tiče međunarodnog oružanog sukoba. A razlog je vrlo jednostavan. To je utvrđenje još od Vlaškićeve presude pa preko Kordića na Letilića
i to vam je u naš predmet ušlo kao presuđene činjenice. To vam otprilike znači, to se smatra da je sud utvrdio, presudio, to je istina, dok obrana ne dokaže drugačije. Mi smo se trudili da nisu točni svi ti elementi na temelju kojih se došlo do zaključka o međunarodnom oružanom sukobu, ali mislim da je vjerojatnost da sud promijeni sada karakterizaciju tog sukoba vrlo, vrlo mala. Što se tiče udruženog zločinačkog pothvata, on se tiče tadašnjeg hrvatskog vodstva zato što je rečeno da je cijeli taj zločinački plan etničkog čišćenja stvoren u jednoj grupi ljudi na čelu koje je zapravo bio tadašnji predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman. Mi evo već 14 godina pokušavamo dokazati da etničkog čišćenja nije bilo, niti da je postojao bilo kakav plan etničkog čišćenja ili bilo kakav zločinački plan. Bilo plan da se počine zločini, bilo plan da se neki politički ciljevi ostvare zločinačkim sredstvima. Mi se sa tadašnjom politikom hrvatskog vodstva i predsjednika Tuđmana možemo slagati, ne moramo se slagati. Možemo imati brojnih kritičkih objekcija, ali mislim da ćemo se svi složiti da nije postojao plan da se zločinima postignu neki politički ciljevi. I ja moram naglasiti da u našem predmetu nije ponuđen ni jedan jedini relevantan dokaz da je bilo tko planirao zločine i zločinima ostvariti neke političke ciljeve. Evo i za kraj da vas pitam što očekujete načelno od ostalih točaka, odnosno presude, hoće li biti smanjenja kazne? Pa ja se iskreno nadam, ja sam, moram priznati, ono kao braniteljica uvijek naravno željna da dođem, da ostvarimo oslobađajuću presudu. Mislim da zbog razno raznih razloga to nije pretjerano realno. Zato bih bila zadovoljna da se smanji kazna i da moji klijenti i njegovi kolege novu godinu dočekaju u svojim domovima u Hrvatskoj. Shvaćam. Gospođo Alaburić, hvala vam puno na javljanju današnji ZIP. Hvala vama na interesu. Doviđenja. Iako je još u srpnju opljačkao trgovinu na Čulinečkoj cesti u Dubravi, policija ga još nije pronašla pa su danas opet zamolili pomoć medija, ali i građana. Radi se prema opisu plavaca o muškarcu između 25 i 30 godina, visine oko 185 do 190 cm, srednje tjelesne građe, kraće smeđe kose, a koji je, kako je vidljivo na fotografijama, bio u tamnoj majici kratkih rukava s motivom američke zastave, a vjerojatno najprepoznatljiviji u njegovom traženju bit će tetovaža na lijevoj nadlaktici. Policija moli građane koji ga prepoznaju ili imaju neke informacije da se jave na broj 192 ili u najbližu policijsku postaju. Godine izdvaja iz te mega tvrtke. A pak prema najavi Zeta, Zagrebčani će od siječnja 2018. godine karte kupovati preko mobilne aplikacije. Polusatnu Zetovu kartu od 4, ono od sati pol za 10 ili pak među kartu od 6 kuna koja se tek treba uvesti, moći će se kupiti preko mobitela, odnosno mobilne aplikacije, koje će se moći koristiti i za punjenje mjesečnih pokaza. Pa čini mi se ok, mislim, ako se može preko mobitela kupiti, zašto ne? Jer obično vozači uvijek traže sitniša, nemaš uvijek sitniša da baviti. Pa puno bolja, mislim da bi čak i mogla kupovati karta. Meni je sve jedno da se baš ne vozim tramvajem, ali izgleda dobro, djeluje dobro. Ako ste namjeravali uspinjačom doći do Gornjeg grada, obavještavamo vas da to sutra od 6 do 14 sati neće biti moguće i to zbog redovnog mjesečnog servisa. Umjesto toga prometovat će autobusne linije 105 i 150. Ovo trenuci za gejmere, odnosno ljubitelje videoigara. Još 2 sata ostala su do kraja najvećeg gaming festivala Reboot na Zagrebačkom Velesajmu, gdje se zadnjih nekoliko dana okupilo tisuće što mladih, što starih gejmera iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Srbije. Ovo su gejmeri. Ok, idemo, omlačna rubica. A Reboot, odnosno Reboot Infogamer, čekaju cijele godine. Ove 6. zaradom imali su što i za vidjet. Em je bio najveći dosad na čak 16.000 kvadrata u 6 paviljona, više od 100 izlagača među kojima su najveća svjetska imena. Ti gamer? Ma jesam, znate, vrhunski gamer. Dobro, i kako sad igraš dnevno igraš? Pa redi. 4 sata. Dobro, i kakva je ova igrica, kakav ti je info sajam, kakav ti sajam, jel ovo su dobar sajam? Pa sajam, pa dobar, ja, ima se za igrati.
treninga tigrica, da. Koliko sati dnevno igraš igrica? Ne, možda sat vremena otprilike. Kako ti se sviđa ova igra? Pa dobro, dosta. Zakaj si na Infogame? Pa zato je zabavno i samo jednom na godinu. Je to najbitnija stvar u godini? Pa da. Kakav je PSG? Najjača konzola ikada. Kaj to igraš? Kako se igraš? Prvi pot igram ovu igricu. UFC. Koliko sati igrate igrice dnevno? 10 sati dnevno. 7. Pa ili imate život opće? Imam. Samo igrice. Ovo je moj prvi put. Na sajmu. I odličan je stvarno, jako sam se puno zabavio, ali ne bi bilo isto da nisam bio sa svim. Meni je ovo već treća godina za redom na koju imam i ovo mi se iskreno najviše sviđa i puno više su dodali igrica, veći je, opširnije. Opširno i tekako. Više od 1000 konzola, brojne svjetske premijere igrica. No igranje u 3D virtualnoj stvarnosti ipak najveći hit. Imali bolje stvarnosti od one virtualne koju dakle sami biramo. Odlično, lijepo je, sve se vidi. Je li to ta se zove proširena stvarnost, tako? Da. Je to stvarno taj osjećaj, kak je to? Pa skoro pa kao u pravom autu. Te virtual reality, prvi put se susreo s tim naučenom ili ništa? Prošle godine na Infogameru sam se prvi put susreo. Ili misliš možda kupiti neke u bližem kućnosti? Pa ja mislim da je malo preskupo. Kupno košta. Ne znam, ali sigurno previše. Najskuplje i najbolje su oko 3000 kuna, no ima i jeftinijih. A užitka li gamersko kad nekog igrice možete isprobati prije nego zađu na tržište. Pa se tako na Velesamo zadnjih dana promoviralo na desetke novih naslova koji će tek izaći iduće godine. Pro Evolution Soccer 2018. I sad upravo namještavamo igru kako bi mogli turnir održati. A ima i Hrvatska nekoliko gamerskih aduta. Jedna od očekivanih igrica je igrica Fageborn. A nekad likove iz igrice izađu u ovu pravu stvarnost. Ne znam kako se zovem. Ti se likove ne znaš kako se zoveš? Da, pa neka hobotnica. Viš da imam ove krakove, gledaj, vidiš. Ali krakovi su mi u totalnom haosu. Pališ, a? Da, pa čupala okay. Su me djeca. Pa smo priopitali glavnog i odgovornog. Potpuno hrvatski proizvod. Jedino što imamo, znači crtači su izvana. World wide, Azijati, Amerikanci crtaju za nas, ali developeri su odavde svi, iz Zagreba. Mi radimo već znači godinu i pol na Fageborn Trading Card Game. Radi se o kartačkoj igri u Dark Fantasy settingu, koja se može igrati 1-1, 2-2. Imamo predivnu grafiku, bar tako igrači isto kažu. No ima naravno na ovom sajmu i profi igrača koji od toga žive. Pa su danas u sklopu VIP Adria Lige snage odmjerili hrvatski i srpski gejmeri, a u pobjedničkom timu svaki dobije po nekoliko tisuća eura. Igrali su se online kvalifikacije i ovdje sad top 4 tima, ajmo reći na Balkanu, igraju za, ne znam, mislim da je 5000 eura. To nije malo. To nije ni malo, to je puno. Puno opreza treba i kod deaktiviranja bombe. Bolje gospodin. Ide mi nekad. Ja pokušavam, on mi objašnjava, a ja pokušavam da dezinformiramo bombu. To je dio gaming života uobičajeno, to bombe. A pa nije baš, mislim. Čisto sumnjam da ću ikad u životu morati bombu. Dakle, evo, on mi govori i ja sad ovdje moram, ide Morza. I onda ja njemu govorim s točkom ili crtom. Sve ovo ne čudi kad najnoviji podaci govore da će do kraja godine industrija videoigara uprihoditi 100 milijardi dolara. Svako malo u medije izađe neko novo istraživanje po čemu smo najgori. Tako eto u najnovijem izvješću Europske komisije u samom smo vrhu najgorih po pušenju i ispijanju alkohola. Svaki četvrti građanin puši, a nismo se proslavili niti s ispijenih 12 litara po odrasloj osobi, s obzirom da je europski prosjek oko 9 litara. Prema najnovim izvješću Europske komisije, Hrvatska je među europskim zemljama najgora kad je riječ o pušenju cigareta i konzumaciji alkohola. Pa kako vam se to čini? Pa ne znam, s obzirom da ne pušim, niti sam ikad pušio, tako da ne mogu procijeniti, ali većina mojih prijatelja, moram priznati, nije ne konzumira cigarete, a sad alkohol, ne znam, ako je to u društvu i normalno, onda ok, ali ne znam, i nemam to iskustvo s obzirom da sam bio i van Hrvatske. To je, ako je to neko istraživanje, dobro, ali
Moram priznati da sam vidio mnoge druge europske narode koji puno više piju od nas. Čini mi se realno, mi smo po tom pitanju zaostali, ja mislim, ali ja ne pušim i ne pijem. Kad se to uđe u naviku, pa je onda ljudi to nastave. Pa da. Navika je kriva. Jel vas iznenađuje da je Hrvatska baš među najgorim zemljama? Pa ja ne bi rekla, ipak ne vjerujem da je tako. Pa sad su ljudi postali disciplinirani, pa više ne puše toliko i u lokalima, tamo gdje je zabranjeno, u uredima ne puše. Dobro, to obično počnu mladi, pa onda jednog momenta stanu i bace. Ja sam nepušač, tako da kako se zove, živim zdravo. A vjerujem da su najgori po tome, možda i po alkoholu. Zajedno to jedno ide s drugim. Mislim da ljudi traže utihu u porocima, pa evo, vjerojatno tako. Jel vas iznenađuje da smo mi baš među najgorima? Pa ne iznenađuje me. Ja mislim da nekako svijest o očuvanju zdravlja je kod drugih zemalja na puno više razine nego kod nas, tako da nisam iznenađen. Ja mislim da ljudi općenito koji puše da njima to baš ne igra preveliku ulogu što se tiče slika i zakona. A ja sad ne znam da li općenito i stanje u državi može utiče na tu sliku. Ne bi ja davala neke presude i prognoze, ali ono, moguće da je i to. A kod nas to je vada navika, takva, pa... Niste iznenađeni? Ne. Ne, jednostavno nisam iznenađeni, to je to. Mislim da su potpunosti slažem s vama, jer pogledajući mlade, da većina njih, po mojim nekim procjenama, bar njih 70-80% puši, a i da isto toliko njih konzumira alkohol, pogotovo što je ono problematično da su to većinom djeca, ona koja još nisu ni punoljetna. Tako da mislim da je to danas stvarnost Hrvatske. Ante Nobilo, Milan Bandić, bubnjevi laseri i dom sportova pun klinaca odjevenih u bijelo. Rijetko tko bi pogodio da sve to povezuje današnje veliko tekvando natjecanje 19. Jastreb Open. A potom su dva opasna teškaša i veliki fajteri odmjerili snage. Stari od njih je 12-godišnja Ivana Ban, koja 7 godina trenira tekvando, a kad naraste koristit će ga bez obzira na situaciju. U koju situaciju? Bilo kojim. Dečki i sure, dakle pazite se, Ivane Ban, a tekvando voli jer... Fora je kad idete na polaganja i onda osvajate posebe i onda znači, to znači da imate iskustvo. A tekvando iskustva ima i poznati odvjetnik Ante Nobilo, ujedno i predsjednik Hrvatskog tekvando saveza. Ovo ja radim više od prava. Dakle, kad sam imao 17 godina, počeo sam se baviti tekvando. A pravom sam se dosta kasnije počeo braviti. Tako da po pravu jesam poznati, ali dulje radim tekvondo. Tekvondo radim od 1968. godine i iduće godine slavimo u Hrvatskoj 50 godina tekvondova. A kakva bi to bila manifestacija bez sve prisutnog, a koga drugo nego Bandića? Što veli prijatelj Nobilo, više ljudi ovdje nego na Dinamovu stadionu, kad se igra tekvondo. Ja pljeskam za sve one koji su došli. I tako su i Nobilo i Bandić odaslali danas malu otrovnu strelicu vrhušci Hrvatskog nogometnog saveza. Život i rad spisateljice i novinarke Marije Jurić-Zagorke usko je povezan sa Zagrebom. Kako bi njen duh i dalje živio među Zagrepčanima, organizira se šetnja Zagorkinim tragom. Niti kiša nije spriječila ovu skupinu da prošeta tragovima Marije Jurić-Zagorke i tako na zanimljiv i drugačiji način sazna manje poznate detalje iz njena života, kao i sve ono što nisu mogli saznati iz knjiga. Znam neka njena djela, ali neke pikanterije ne možeš naći u novinama i ljudi koji se time bave i istražuju to znaju detaljnije i pričaju na način priče koji je puno zabavniji nego da se čita recimo samo na internetu. Sva mjesta na kojima je Zagorka radila, živjela ili provodila svoje aktivnosti obuhvaćene su ovom sad već tradicionalnom šetnjom kojom se ove godine obilježava 60 godina njene smrti. Po meni je Zagorka
jedna figura koja nije dovoljno vrednovana. Ona je jako dugo živjela, znači na razmeđu 19. i 20. stoljeća, u drugoj polovici 20. je umrla, a dakle to je razdoblje moderne, gdje se život iz temelja promijenio. Vi samo ako vidite, počevši od njezinog spomenika, da je ona u krinolini, a na primjer nosila je i kravate i hlače, i ova ima punđu, a recimo pisala je u ženskom listu o bubikopfu, znači o kratkoj kosi, to su ogromne promjene koje su se dogodile. Iako je za života bila podcijenjena, vrlo je brzo postao jasan njen značaj i doprinos hrvatskom novinarstvu i književnosti. Ona je doprinijela i modernizaciji i novina, a vidimo da se sada potpuno promijenilo. Mi smo u 21. stoljeću i dakle ona je jedan važan segment naše povijesti, naše prošlosti, koji još u nekakvim osjećcima živimo. Moja najveća pobjeda je zapravo to što po završetku Drugog svjetskog rata djeci se daju imena po likovima romana. Tako se rađaju Gordane, Siniše, Damiri, Nere, Stanke, Jasenke, Jadranke i tako dalje. No to nije jedina pobjeda Marije Jurić-Zagorke. Prva profesionalna novinarka borila se protiv društvene diskriminacije te se zalagala za prava žena. Njeni romani, među kojima su najpoznatiji Grička vještica i Kćilo tršaka, i danas su rado čitani i popularni. I moje kćeri stalno dajem knjigu da čita od Marije Jurić-Zagorke, pa evo ovo je zgodno da ja nešto naučim što sam možda propustio kad sam bio mali. Dolac 8. Adresa je to na kojoj je Zagorka živjela posljednjih 20 godina svog života. U ovom stanu, što ste me i pitali, je i živjela i umrla Zagorka 30.11. Evo sad nam se približava to vrijeme. 30.11.1957. Ovo godina 60-godišnjica Zagorkine smrti. I evo sada su u tijeku Dani Marije Jurić-Zagorke, koja organizira Centar za ženske studije, u okviru koga smo pokrenuli i prve 2007. prve dane koji se svake godine održavaju i Međunarodni simpozij o Zagorki kao nova čitanja Zagorkinih djela. Njeni su nasljednici stan prodali gradu Zagrebu, a on je pretvoren u memorijalni stan, te se u njemu nalazi i dio originalnog namještaja i predmeta. Zoološki vrt dobio je novog stanovnika. Tropasni pasanac stigao je iz Praga i odmah je dobio ime Bernard. U sljedećim minutama saznajte po čemu je poseban ovaj sisavac, ali isto tako koju je životinjsku obitelj razveselio novi član. Šestomjesečni tropasni pasanac Bernard očito ne voli previše kamere. Dobro se skrio od našeg objektiva. Trenutno nije vidljiv zato što se zakopao pod ovom podlogom korom. Tako da I ne možemo niti pretpostaviti gdje je. Možemo možda po humku onome ili ovome tu pretpostaviti da je tamo, spava. Za razliku od velikog lakavog pasanca koji živi u noćnom dijelu tropske kuće jer je aktivan kad padne mrak, novi stanovnik Maksimira aktivan je po danu. Zove se tropasni jer mu se oklop sastoji od tri pojasa. Karakteristično za ovu vrstu spada u rod pasanaca koji u principu kada se osjećaju ugroženo oblikuju se u kuglu i na taj način se štite od neprijatelja. Vanjski dio hrane se uglavnom u prirodi mravima i termitima, larvama. Slično je i u zoološkom vrtu isto tako. Dužina tijela tropasnom pasancu može biti 30 cm, a rep može dosegnuti još 34. I dok Bernard još čeka svoju družicu koja bi trebala stići uskoro iz Drezdena i s kojom bi mogao stvoriti i obitelj, obitelj Zlatnog Agutija postala je bogatija za još jednog člana. Rođen je 1.11. Inače to Agutiji su iz porodice glodavaca na stanju u Južnu Ameriku. Majka ga budno čuva. U prirodi je to isto tako. Oni su u stvari monogamne životinje, doživotno mužjak i ženka ostaju zajedno, s tim da dok imaju bebe, mužjak čuva majku i bebu. Smatraju se životinjama sumraka jer se najsigurnije osjećaju upravo u sumrak. Tada pripremaju hranu kako se ne bi izlagali grabežljivcima koji su aktivni tijekom noći. Zanimljivo recimo za te agutije je da svojim pokretima tijela i glasovima komuniciraju, tako da recimo ako se približava nekakva opasnost, zadnjim nogama udaraju od tlo. Na taj način upozoravaju druge da se približava opasnost. Mladunci su najugroženiji jer često ne vide znak.
Tada se ukipe od straha i postanu lak plijen. Kako bi izbjegli taj scenarij, mladunci u prirodi trebaju naučiti da igra skrivača za njih nije izbor nego obaveza. Inače, jedno od omiljenih mjesta na kojem Zagrepčani vole provoditi nedjelju sa svojim obiteljima ili prijateljima, danas je bilo poprilično napušteno. U šetnji Maksimirom sreli smo tek pokoje građanina, ali i jednu vjevericu. Do kraja dana bit će uglavnom suho, vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Temperatura od 5 do 7 stupnjeva. Pogledajmo još kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Sutra će biti pretežno ili djelomično sunčano. Ujutro će biti mraza, ponegdje i magle. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 5 do 7 stupnjeva. I stigli smo do kraja posljednjeg ovotjednog ZIP-a. Provedite večer u Z1 televiziju, a sutra nas gledajte ponovno u 18 sati. Do tada, doviđenja.